Ono što treba reći da Srbija, i zato sam reagirao prema Evropskoj komisiji, svjesno štiti i dalje ratne zločince. Jedan je sam priznao da je sudjelovao u ubojstvu ovih branitelja kod Ovčare. Priznao je to i dalje ima zaštitu kao pokajnik i rekao je državni odvjetnik da Hrvatska više ne može ništa u tom slučaju učiniti. Sad će francusko pravosuđe pokušati, ali sam reagirao jer ovo se sve odnosi na odnose Srbije sa Evropskom unijom, gdje inzistirat ću da se neke stvari raščiste do kraja. Ta zemlja ne poštuje demokratske norme, nije pravna država. Rekao bi da Evropska unija i Hrvatska zapravo treba biti puno čvršća. Mi kao članica imamo pravo se postaviti i ne slijediti mainstream politiku u Briselu. Dakle, za mene je legitimna tema i prioritet da Srbija pristane da isplati ratnu odštetu svim žrtvama iz Domovinskog rata. To je prioritet. Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobar dan. Dobrodošli u 17. emisiju Croatia First iz Europskog parlamenta. Javljamo se iz novog studija Vox Station ovdje u Briselu. S nama je kao i uvijek zastupnik Stjepo Bartulica. Dobar dan. Dobar dan. Svako vas pozivam još jedanput kao i uvijek da se pretplatite na kanal i redovno dobivate obavijesti o novim epizodama, emisijama i videima. Za početak, zastupniče, kako komentirate najnovije zabrane u gradu Zagrebu? Vidimo da ideološka ljevica, zajedno ne možemo, SDP, zabranjuje, odnosno uređuje šta će se moći govoriti, pjevati i kakve poruke slati iz gradskih prostora, iz gradskih trgova. Šta mislite, koji je uzrok tomu? Pa ima više razloga. Prvo treba istaknuti da nisu u stanju ni jedan krupni problem riješiti u Zagrebu. Dakle, Tomašević je najavljivao da je stručnjak za komunalna pitanja, da će konačno riješiti i pitanje otpada. Očito ništa od toga i usluge su sve skuplje. Dakle, to su ljudi koji nemaju ni iskustva, ni vještine da upravljaju velikim sustavom kao što je grad Zagreb. Tako da ovo im dobro dođe da malo zamagle ili sakriju tu nesposobnost. Očekivao sam da će se baviti ideološkim temama, od promjene naziva ulica. Još jednom ću reći da je velika sramota da su skinuli ime, recimo, od nadbiskupa Ivana Šarića ili Lukasa, čovjeka koji je vodio Maticu Hrvatske, Filip Lukas. To pokazuje zapravo što njih zanima i oni su nastavak zapravo tog komunističkog mentaliteta. To su mentalni komunisti danas zamaskirani u zelenoj boji. To vidimo i ovdje kako se ponašaju zeleni, promiču kulturu smrti, žele zapravo ubrzati nestanak evropskih naroda. Tako i možemo, ne možemo, sekta možemo u Zagrebu. Što se tiče ovih odluka, mislim da građani će reagirati tako da će sve više koristiti te rečenice i te poklike. Dakle, ne očekujem da će građani se pokoriti volji Tomaševića. Još jednom, kao i roditelj, ću reći da ono što želi nametnuti u škole u Zagrebu je nešto besramno. Dakle, oni žele zaista preodgajati našu djecu. Pokojni Charlie Kirk je rekao they recruit because they can't reproduce. Dakle, vrbuju tuđu djecu jer sami se ne množe. I to je zapravo cijela priča današnje ljevice. Tako da ništa novo, ali treba reći da u biti oni su za branitelji. Oni su oni koji zapravo podržavaju ove
ljude koji ometaju molitve na javnim površinama. Dakle, to je njima ok, to je sve u skladu s njihovom shvaćanjem demokracije i slobode, a sad žele uvesti, ne znam, valjda će redari sad kontrolirati na javnim površinama što ljudi izgovaraju. Tako da to je sve smiješno, to nema veze sa ni slobodama koji su zajamčene u Ustavu. Valjda Tomislav Tomašević ne misli da je iznad hrvatskog ustava. Pa čini se da mislim. Kako komentirate tu njihovu ideološku ostrašćenost oko i pozdrava Za dom spremni, oko pitanja povijesne, suočavanja sa povijesnom istinom, istraživanja Jasenovca? Puno buke dižu i oko Thompsona kao takvog, koncerata, desnih pokreta i stranaka u Hrvatskoj, stvaraju nekakvu histeriju koja se meni čini da zapravo ne postoji. Oni bi sigurno već bili na rubu hrvatske političke scene da medijski establishment ih tako ne promovira. Imaju cijeli mainstream medij kao svoj PR službu i to je nešto što građani prepoznaju. Bili su vjerojatno šokirani ovog ljeta načinom kako su se ljudi okupljali na koncertima Marka Perkovića Thompsona u miru, dostojanstveno. Bilo je puno mladih ljudi u obitelji i sad moraju zapravo stvoriti na umjetan način jedno ozračje u društvu i mediji i ovi plaćenici im podpomažu. To je, ja bih rekao, bolje opisati kao jednu propagandu, jednu vrstu propagande nego novinarstvo. Dakle, hrvatske ljude zapravo se maltretira već duže vrijeme i za sve očito sad žele kriviti pjevača koji očito je na vrhu popularnosti. I ponovit ću, nije put i načelno ću reći zabranjivati. Dakle, niti su prostori grada Zagreba vlasništvo Tomaševića, niti su škole, javne škole njegovo vlasništvo, a žele zapravo zloupotrijebiti svoj trenutni položaj na ovaj način. Upozoravat ćemo na to, mnogi roditelji vide o čemu se radi, dobro da reagiraju, da se okupljaju, da se organiziraju, da zaštite svoju djecu, jer to je ono zapravo, to je najranjivija skupina. Ovi odrasli će, ja mislim, znati reagirati na pravi način na ovo što ljevica radi. Ali ponovit ću, nemaju rješenje za niti jedan krupni problem i ovo im je zapravo jedini izlaz. Slamka spasa. Kad smo kod zloupotrebe položaja, ogromni novci, milijuni eura se slijevaju u Srpsko narodno vijeće. Kako komentirate ovu nedavnu izložbu posvećenu Medakoviću? Kako zapravo gledate na taj jedan problem gdje je u posljednjih 10 godina eksponencijalno su narasla sredstva koja vlada daje upravo Pupovcu, a oni organiziraju tako nekakve kontroverzne stvari? Puno se može o tome govoriti kako se troši javni novac. Vidio sam jutros vijest da Tomašević odbija da se rasvijetli stanje u gradskom proračunu što se tiče aktivističkih udruga. Dobivaju milijone eura i on odbija zapravo da se to preispita i da se točno vidi na koji način te udruge troše novac. Zašto to skriva? Zbog čega? Dakle, njima gradska blagajna služi kao osobni novčanik. I to mediji ne raspituju, ne postavljaju pitanja koje bi trebali, nego to je njima sve normalno. Tako da i Evropska unija na neki način, oni samo isti obrazac primjenjuju u Hrvatskoj. U Briselu slične stvari se događaju, ali milijarde su u pitanju, ne samo milijoni. Dakle, kad bi se ta praksa prekinula, onda bi mnogi aktivisti, ideolozi zapravo nestali
nestali, ne bi imali od čega živjeti. Ali ovo što se dogodilo sa Medakovićem i tom izložbom traži poseban komentar. Dakle, to je, ja bih rekao, još jedan primjer zloupotrebe javnog novca i zlostavljanje hrvatskog naroda. Dakle, nije slučajno što rade, dakle, već nam je poznato na koji način SNV troši novac od Novosti, što je skandalozno. Preporučujem još jednom da se bore na tržištu, do ovakvih manifestacija gdje ministrica Obuljen zaista treba odgovarati. Mislim da mnogi očekuju njezinu ostavku, jer ovo što ona opravdava u ime demokracije i kako oni tumače tolerancije zapravo nema veze sa zdravim razumom. Dakle, ni hrvatski narod nije dužan financirati stvari koji zapravo ponižavaju i provociraju na neki način. Ponižavaju. Ovaj Medaković poznat je kao koautor Sanuovog memoranduma, dakle jedan dokument koji je služio kao opravdanje za velikosrpsku agresiju. Obitelj je bila izrazito antikatolička. Dakle, ja kao jedan vjernik postavlja se pitanje zašto javni novac se troše na ovakve stvari. Dakle, srpska zajednica u Hrvatskoj očito nije se, ili oni koji vode Srbe nisu se pomirili sa Hrvatskom državom i sa ovim novim stanjem, a imaju od vremena Sanadera do danas Plenkovića zapravo jednu povlaštenu poziciju gdje izvlače ogromne novce. Dakle, ljudi danas, ponovit ću, jedva spajaju kraj sa krajem, nije lako, troškovi života su skočili, a ovi ne znaju gdje bi potrošili novce. I mislim da, evo, polako je ljudima dosta. Treba reći dosta. Ovo što Plenković radi nije dobro, niti je zapravo nešto što HDZ-ovski birači traže. Dakle, on sam nameće kao Istanbulsku konvenciju tada, sada nameće ovaj način suradnje i mislim da će trebati sve doći to na jednu reviziju jer, kažem, javni novac je limitiran. Dakle, nemamo neograničena sredstva i ovakve stvari financirati i da organiziraju sramotne manifestacije uoči sjećanja na Vukovara nisu ni pokopali ove branitelje koji su pronašli i nakon 34 godine Srbi ovo rade. Tako da uz pomoć, ponovit ću, uz pomoć mainstream medija koji služe kao huškači i zapravo šire jednu histeriju u društvu, vrlo neodgovorno i ljudima je dosta. Mislim da običnim ljudima je zaista dosta. Evo i sami ste spomenuli, uskoro dolazi dan sjećanja na žrtvu Vukovara, Škabrnje i sve žrtve Domovinskog rata. Reagirali ste istog dana kada su potvrđeni, kada je obitelj potvrdila da je to upravo su ostaci Jean-Michel Nicoliera. Poslali ste neka pitanja komisiji. Možete nam reći više o tome i kako gledate na ovogodišnji dan sjećanja? Je li sad ponovno dugo smo čekali da se nađu kosti Jean-Michela? Mislite li da će možda ove godine biti rekordan broj ljudi u Vukovaru? Moglo bi biti. Bogu hvala, pronađeni su ostaci i njegova majka ima sad grob gdje može zapaliti svijeću i posjetiti u sjećanju Jean-Michela Nicoliera. Ali ono što treba reći je da Srbija
i zato sam reagirao prema Europskoj komisiji, svjesno štiti i dalje ratne zločince. Jedan je sam priznao da je sudjelovao u ubojstvu ovih branitelja kod Ovčare. Priznao je to i dalje ima zaštitu kao pokajnik i rekao je državni odvjetnik da Hrvatska više ne može ništa u tom slučaju učiniti. Sad će francusko pravosuđe pokušati, ali sam reagirao jer ovo se sve odnosi na odnose Srbije sa Europskom unijom, gdje inzistirat ću da se neke stvari raščiste do kraja. Ta zemlja ne poštuje demokratske norme, nije pravna država. Rekao bi da Evropska unija i Hrvatska zapravo treba biti puno čvršća. Mi kao članica imamo pravo se postaviti i ne slijediti mainstream politiku u Briselu. Dakle, za mene je legitimna tema i prioritet da Srbija pristane da isplati ratnu odštetu svim žrtvama iz Domovinskog rata. To je prioritet i dalje ću na tome ustrajati. Ne znam zašto hrvatska vlada se ne postavlja na taj način i danas kad je ovakva, recimo, koalicija i Plenković neće to staviti na dnevni red. Mislim da je to veliki propust. Druge zemlje, druge članice znaju se izboriti za svoje vitalne interese. U stanju su proturječiti lažnim autoritetima ovdje u Briselu. Naša vlada bira put servilnosti, šutnje i mislim da evo i hrvatski narod zaslužuje bolje, ali što se mog djelovanja tiče, ustrajeću na ovome što sam do sada činio i mislim da Srbija će shvatiti kad tad će morati neke stvari provesti koje desetljećima odbija. Evo, za sam kraj vrijedi podsjetiti da i dalje Hrvatska traga za 1740. Broj se malo smanjio, to je i dalje velik broj. Kako gledate na situaciju u društvu? Mislite li da je hrvatski narod, hrvatsko društvo konačno sazrelo u pogledu prema domoljublju, Domovinskom ratu i kako gledate na politički smjer koji nas možda očekuje? Pa rekao bi većina ljudi jest i mladi pogotovo pokazuju domoljublje i da im je stalo do nacionalnog identiteta. Ne zanima ih woke agenda i slično. Međutim, ljevica, sekta Možemo i ostali slijede natuknice velike srpske zapravo propagande. Oni slijede te natuknice. Dakle, isto što Vučić govori o povijesnim temama, ponavlja hrvatska ljevica. Njih ne zanima revizija povijesti, niti preispitati stvarno stanje, recimo, oko logora Jasenovac. To njih ne zanima. Dakle, oni služe, nažalost, tim interesima. Mislim da Hrvatska prolazi kroz jednu važnu fazu, sad skoro će biti 40 godina od kad imamo slobodnu zemlju. Nakon raspada komunizma to jest jedan, pa i ako hoćete, biblijsko razdoblje, 40 godina i vidim veliku nadu. Imao sam neki dan jedan okrugli stol sa mlađom generacijom iz udruge Mladi za domovinu. Jako su potkovani, spremni su se izložiti, prepoznaju manipulacije u medijskom prostoru. Tako da to mi daje nadu da stvari idu u boljem smjeru, ali to se još ne vidi u visokoj politici. Visoka politika je kao svijet za sebe, ne prate te
potrebe ljudi i stavove mlađih jednostavno su otuđeni od toga i ja u svom radu evo ću sve učiniti da njima otvorim prilike isto ovdje u Europskom parlamentu, ali na širom planu, da imaju povode, konkretne povode, da kažu što misle od zdravstvenog preodgoja do Marka Perkovića Thompsona, njegovog pjevanja, svih tih tema iz Domovinskog rata. Evo, mislim da mladi znaju što je bilo, svjesni su što se događa oko nas, što se događa u Europi i kritični su, ne slušaju te komentatore u medijima koji su izgubili zapravo relevantnost. Niko ih više ne sluša i zato su možda toliko u panici, što je dobar znak. Evo, hvala vam na tome. Hvala i vama, poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, što ste bili s nama u još jednoj emisiji podcasta Croatia First. Svakako se pretplatite na kanal. I evo, za kraj, završna riječ iz Brisela, iz Europskog parlamenta, zastupnik Bartulica. Evo, dragi prijatelji, još jednom vas pozdravljam iz Brisela. Sve činimo da vas na vrijeme informiramo i dalje. Zalažem se za vas, za vaše vitalne interese. To ću i dalje činiti. Pratite nas pogotovo na Croatia First podcast. Živjeli.